Cijela bi procedura prijave i provedbe projekta trebala biti jednostavnija kada Hrvatska postane članica Europske unije. Ali više neće biti predfinanciranja, nego će se zahtjev za isplatu podnositi tek na kraju provedbe, što znači da će važnu ulogu imati kreditne institucije. Ova radionica priprema poduzetnike, obrazovne institucije, organizacije i civilnog društva i druge za predstojeće natječaje. Možemo iz iskustva reći da su do sad dosta informirani, znaju bit, jedino eto sad ove radionice im koriste da se više upute u samu, na primjer, aplikaciju koju će trebati popunjavati, metodologiju kojom trebaju baratati, eventualno jezik i znači da vide malo na koji način to funkcionira. Sudionici su radionice imali priliku doznati više obrascima za pisanje prijedloga projekata te pripremiti praktičan primjer. Uvijek je najsigurnije uzeti pomoć konzultanta, zato što konzultant zna najbolje kako od klijenta izvući ono što je relevantno i važno za projekt i zna to složiti tako da to zapravo osigura što je veću moguću prolaznost. Ali sve ovisi o željama i potrebama, jer je mnogima preskupo vlastitim zaposlenicima prepustiti taj velik i zahtjevan posao. Ulaskom u Europsku uniju država će smanjiti sufinanciranje poduzetnika, kojima će onda na raspolaganju biti više novca iz europskih fondova. To će prije svega ovisiti o tome kako će se država pripremiti za ovu cijelu priču, hoće li složiti kvalitetnu infrastrukturu za povlačenje sredstava, znači hoće li i u kojoj mjeri malom i srednjem poduzetništvu zapravo na raspolaganju biti određeni iznosi novaca. Straha među poduzetnicima nema, već samo želja za informacijama i dobrom pripremom za ono što slijedi.